uzvanici. Evo, volim ove koji su još tamo sa druge strane da se malo približe, da vidimo sve. Na početku ove lijepe večeri, evo, prvo pozivamo našu opernu pjevačicu Evelin Novak da otpjeva najljepšu hrvatsku pjesmu, hrvatsku himnu. Evelin, izvoli. Thank you.
Hvala Terezija. Dragi gosti, dragi uzvanici, dragi prijatelji, nalazimo se u kući zgradi Veleposlanstva Republike Hrvatske u Saveznoj Republici Njemačkoj i na početku ove večeri riječ dajem našem domaćinu, veleposlaniku Republike Hrvatske u Saveznoj Republici Njemačkoj, doktoru Gordanu Bakotu. Poštovani i preuzvišeni oče nadbiskupe Eteroviću, poštovani ministre i veleposlaniče u Berlinu, doktore Miro Kovač, poštovana veleposlanica Bosne i Hercegovine Jadranka Vipov, poštovani generalni konzule Kristijane Tušeku, poštovani doktor Veselko Jovanović sa suprugom ispred Odbora za iseljeništvo Sabora Republike Hrvatske, poštovana gospođo Kovac sa suprugom, poštovani dragi Frazvonko, meni je osobita čast i zadovoljstvo da vas sve mogu pozdraviti kao izaslanik predsjednika Republike Hrvatske i kao izaslanik predsjednika Vlade Republike Hrvatske ovdje u veleposlanstvu. Naravno u ime moga prethodnika i ministra vanjskih poslova i europskih poslova gospodina Gordana Grlića Radmana, svi vas oni pozdravljaju i posebno čestitaju na velikoj obljetnici 20 godina, to je sad već 21. izlaženja Berlinskog magazina. Meni je osobita čast da se danas možemo ovdje naći u velikom broju upravo u veleposlanstvu i imajući u vidu sve ono što je bilo proteklih godinu i pol dana, bilo je iznimno teško za sve nas biti zajedno, organizirati događaje, priredbe, tako da me posebno veseli da na neki način, nadam se, ne i u odsvi i u nekakvoj praskozorju nečega što bi moglo doći ponovno jedna novoga vala pandemije, da se možemo naći i da veleposlanstvo može biti mjesto okupljanja hrvatskih građana, naših njemačkih prijatelja. Zato mi je posebna čast da danas možemo proslaviti ovaj važan jubilej, ali bih također iskoristio prigodu i odmah naznačiti, najaviti događaje koji su pred nama, koje mislim da su zaista bitni i važni, te vas svesrdno pozivam već sutra na predstavljanje knjige doktora Mire Kovača ovdje u veleposlanstvu u 18 sati, knjiga pod naslovom U labirentu Versajskog vidovdanske Jugoslavije. Mislim da je riječ o iznimno važnom dijelu koje zajedno organiziramo sa našim prijateljem Krešom Urbanom i njegovim momcima i kolegama. Također, par dana kasnije, idući tjedan, u suradnji, zapravo to je potpunosti suradnja organizacija Hrvatske kulturno-umjetničke i sportske zajednice, ovdje je s nama i gospođa Carmen Neić, imamo jednu interesantnu knjigu, vrlo važnu knjigu njegova žena, spisateljice i novinarke Marijane Dokoze u petak 19.11. u 18 sati, a onda koristim također i prigodu najaviti i naš, ako Bog da, dakle, ako dozvoli, dozvoli pandemijske situacije i tradicionalni božićni domjenak 10.12.2021. godine ovdje u veleposlanstvu. Svi ste dobrodošli i na taj domjenak i na ovaj događaj, posebice sutra na predstavljanje knjige doktora Mire Kovača. Veliko je zadovoljstvo vidjeti u svolikom broju i zaista, dragi Željko, draga Renata, vidim ovdje zaista prominentne osobe iz područja umjetnosti, politike, hrvatskih zajednica, gospodarstva. Teško je pobrojati, dakle, zaista i pona osobce, ispričavam se što ne mogu svakoga pozdraviti, posebno pozdravljam i zahvaljujem se kada je riječ o umjetnosti našoj dragoj Evelin, koja nam je stvarno prekrasno pjevala hrvatsku himnu. Hvala vam lijepo još jednom i dobrodošli. Zaista mi je drago da mogu ovdje reći da su s nama i to je na neki način posebni dokaz koliko je Berlinski magazin bitan i važan. Naš ugledni hrvatski reditelj Jakov Sedlar, primjerice, zatim predstavnici mnogobrojni predstavnici gospodarstva, ovdje je s nama gospodin Andročec,
I također, posebno bih je ponovno apostrofirao sa suprugom, gospođa Marija Kolak, koja nam je učinila veliko zadovoljstvo da ste došli ovdje u veleposlanstvo. Također, Romeo Radiki, predstavnik Hrvatske turističke zajednice, krasno vas je zaista sve vidjeti na broju, pokušavam vidjeti koga slučajno nisam zaboravio, a trebao bih istaknuti veliko zadovoljstvo da vas sve vidimo u ovolikom broju. Želio bih reći, to je pokazatelj koliko je Berlinski magazin aktivnost Željka Matića, naravno svega toga ne bi bilo bez njegove supruge Renate, bitan i važan za život Hrvata u Berlinu i Njemačkoj. U današnje doba, vrlo izazovne situacije na medijskoj sceni, velikog broja takozvanih fake news, lažnih informacija, dakle, koje kakvi objava na socijalnim mrežama, informacija i dezinformacija i vrlo složene situacije oko COVID-a, mislim da je upravo Hrvatski Berlinski magazin ovih 20 godina se etablirao kao medij koji povezuje i koji daje vjerodostojne prave informacije o zbivanjima Hrvata u Njemačkoj sa jedne strane, a također i za sve hrvatske iseljenike diljem Njemačke, kao jedna važna poveznica između Njemačke i Hrvatske. A ovom prigodom želim također pozdraviti, mislim da je važnost hrvatskog iseljeništva i odnosa Berlinskog magazina prema hrvatskom iseljeništvu vidljiva i kroz današnje sudjelovanje na ovoj važnoj manifestaciji predsjednika Hrvatskog svjetskog kongresa, gospodina Franje Ahmanče. Franje, zahvaljujem se da ste našli vremena i došli iz Frankfurta na ovaj događaj. Želim još jednom reći koliko je važno da Berlinski magazin djeluje i koliko je važno da Berlinski magazin nastavi djelovati, jer 20 godina nije malo. Trebali smo obilježiti ovaj događaj prošle godine, nismo uspjeli zbog pandemije, ali u svakom slučaju svaka ovakva obljetnica je prilika da se zamislimo, vratimo unatrag i malo pogledamo što je bilo proteklih 20 godina na ovim vrlo interesantnim fotografijama. Nadam se da ćete se, vjerujem, svi prepoznati, prisjetiti se šta se zbivalo i kroz ovakve događaje prisjetiti se naših života, svih naših izazova, sreće, trenutaka koje možda nisu bili sretni, ali i onoga što je najbitnije da idemo dalje. Zbog toga ja na kraju uz ponovno želim istaknuti, to je dovoljan pokazatelj priznanja gospodinu Matiću i njegovoj supruzi Renati, koji osim izdavačke djelatnosti svih ovih godina bili su iznimno aktivni i u organiziranju raznih hrvatskih manifestacija. Ja želim u ime i predsjednika Republike i predsjednika Vlade, ime Gordana Grlića Radmana, kao ministra vanjskih i europskih poslova, da želim vam idućih vrlo kvalitetnih 20 godina s puno uspjeha, uz punu želju za suradnju, draga Renata i dragi Željko, a svima nama želim puno zdravlja, to je, čini mi se, u ovim prethodnim danima ipak nešto što je najvažnije. Ako Bog da, tako će biti. Još jednom, hvala da ste došli u veleposlanstvo i nadam se da ćemo, siguran se da ćemo večeras uživati. Živjeli! Hvala veleposlaniku Republike Hrvatske, ovom prigodom veleposlaniku predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Zorana Milanovića, predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića i našeg dragog prijatelja ministra vanjskih poslova, doktora Gordana Grlića Radmana. On je bio izaslanik ovom prigodom, a ja se njemu osobno od srca zahvaljujem da smo imali priliku se naći u ovim lijepim prostorijama. Prije nego što najavim naše sljedeće govornika, molim vas da poslušamo još jednom Tereziju Budimir sa još jednom izvedbom. Terezija, izvolite. Thank you.
Hvala Terezije Budimir na još jednoj lijepoj našoj novatskoj pjesmi. A sada pozivam gospodina doktora Veselka Jovanovića, vanjskog člana odbora za Hrvate izvan Republike Hrvatske, Sabora Republike Hrvatske. Izvolite. Dragi Hrvatice i Hrvati, poštovani veliposlaniče Republike Hrvatske i gospodine Bašuta, poštovana veliposlanice Republike Bosne i Hercegovine, gospođo Jadranka Windbo, rođena Šutan, poštovani monsignor u Njemačkoj ovdje, gospodine Terović, naš dragi gospodine ovdje velečasti iz Berlina, Tolić, Zvonko Tolić, i puno drugih vrlo prominentnih, moj dragi prijatelj Miro Kovač, doktor Kovač, koji je ovdje bio isto tako veleposlanik, ali isto tako je bio i ministar vanjskih poslova. I puno drugih vrlo prominentnih osoba koji su večeras došle da odaju počast ovako veličanstvenome danu 20 godina Berlinskog magazina. Ja vas pozdravljam u ime, pozdravljam vas u moje osobno ime, a isto tako u ime gospođe Bušić, predsjednice odbora za Hrvate izvan domovine Hrvatske, koja je nažalost večeras sprečena jer se nalazi u Vijencu, gore na Kaptolu, ima neko predavanje, jer ima o Svetoj Terezi predavanje, tako da, da je vrlo zauzeta i zbog toga je mene zamolila da ja pozdravim ovaj skup. Isto mi je tako jako drago da u ovih nekoliko mjeseci da dobivam drugi put mogućnost kao član odbora za Hrvate izvan domovine Hrvatske da stupimo jedan direktni dijalog sa pojedincima, sa udrugama, tako da je, ja se mogu samo najiskrenije zahvaliti da ste me pozvali ovdje večeras. Eto, ja nisam htio nešto previše da govorim, kad vidim ove impozantne slike ovdje, kad vidim koja su imena prošla tu sve preko kroz ovaj magazin, mogu samo čestitati kad se zamislim da nije to samo mjesečnik koji je na hrvatskom, koji je samo mjesečni. Radi se da o tome da imaju oni digitalno predstavljanje, tako da su uvijek sa najsvježim informacijama iz politike, iz kulture, iz sporta, mogućnost za sve kulturne udruge da se prezentiraju ne samo sa područja Berlina, nego sa područja cijele Njemačke. Tako da moramo biti ponosni na tako nešto. Ja mogu samo čestitati s ovoga mjesta u ime praktičkih odbora, mogu čestitati cijeloj redakciji, a posebno ovom prijatelju dragome Željku Matiću na ovom uspjehu velikome i da nastavite i dalje i da se veselimo možda ponovo kad bude neka mogućnost da dođemo ponovo na neko predstavljanje ili nešto tako. Želim puno uspjeha Željku zaista od srca, isto tako želim da vas svima večeras da imamo jednu uvodnu večer. Hvala vam lijepo. Jovanoviću, vanjskom članu odbora za Hrvate izvan Republike Hrvatske, Sabora Republike Hrvatske. Poštovani izaslaniče predsjednika vlade gospodina Andreja Plenkovića i predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića, ministra vanjskih poslova gospodina Gordana Grlića Radmana, hvala vam na ovim lijepim riječima i čestitkama koje ste prenijeli u ime predsjednika vlade, predsjednika države, ministra i vaše osobno ime. Poštovani nadbiskupe, vaša ekscelencijo, gospodine Nikola Terović, papski nunci Svete Stolice u Saveznoj Republici Njemačkoj, vi ste i doajen diplomatskog zbora, hvala vam da ste se odazvali večerašnjem pozivu. Pozdravljam moga prijatelja, mogu ja to reći, doktora Veselka Jovanovića, vanjskog člana odbora za Hrvate izvan Republike Hrvatske, Sabora Republike Hrvatske, i zahvaljujemo se i hvala na čestitkama koje je prenio i u ime naše gospođe Zdravke Bušić, inače do predsjednice vlade, koja je imala veliku namjeru da dođe, ali evo zbog drugih okolnosti nije mogla doći. Pozdravljam doktora Miru Kovača, koji je večeras, evo, za ovaj jubilej još jednom sa nama.
Obnašao je dužnost hrvatskog veleposlanika u Saveznoj Republici Njemačkoj 5 godina, od 2008. do 2013. godine. On je hrvatski povjesničar, diplomat, političar, koji je obnašao i dužnost ministra vanjskih poslova i evropskih poslova Republike Hrvatske. Hvala mu da je došao u Berlin, a evo sutra će imati priliku mnogi od vas da ga još bolje upoznaju, odnosno da mu se zahvale na svemu onome što nam je dao u ovom i njegovom mandatu, dok je bio u Berlinu s kojim smo odlično surađivali na promociji njegove knjige koja će biti ovdje u ovim prostorijama u 18 sati. Pa evo da kasnije ne najavljujem ekstra, pozivam vas da pozovete i vaše prijatelje i da dođete i da poslušate zasigurno lijepe riječi iz lijepog uratka našega doktora Kovača, kome se od srca zahvaljujemo također na dolasku u Berlin još jednom. S nama je i veleposlanica Bosne i Hercegovine Jadranka Vimbov. Hvala vam da ste se odazvali također ovome pozivu. Evo, možete računati i na Hrvate u Berlinu, oni se ne odreču svoje domovine Bosne i Hercegovine. Kad nas god pozovete, doćemo i kod vas i bit ćemo također rado viđeni gost. A hvala vam da ste došli i da predstavljate Bosnu i Hercegovinu u Saveznoj Republici Njemačkoj. S nama je večeras, kao što je veleposlanik rekao, i Kristijan Tušek, generalni konzul iz Hamburga, i on je doajen konzularnog zbora u Hamburgu. Naime, tamo je on na čelu 88 diplomatskih predstavništava u Hamburgu, od čega je 38 konzulata, koliko mi se čini, i Kristijan je već 1 godinu obnaša tu veliku dužnost u Hamburgu i od srca mu hvala da se odazvao ovdje i da bude sa nama večeras u Berlinu. A on je doajen konzularnog zbora za područje Hamburga, Bremena, Donje Saske i Schleswig-Holstein. Posebno pozdravljam našega župnika Hrvatske katoličke misije, gospodina Zvonku Tolića i njegovog subrata Dejana Međugorca, koji nije večeras sa nama. Zahvaljujem se fra Zvonki da se odazvao na ovaj prijem i hvala mu na svemu što čini za nas Hrvate ovdje u Berlinu, što je učinio već u ove 2 godine, ali i u malim prekidima i ovih 20 godina koliko već dugo dolazi u Berlin, a evo sada je zastavno. Hvala ti za Zvonko i Bog vas blagoslovio. Moji prijatelji večeras su ovdje također slovenski svećenik Izidor Pečovnik, Dori. On je voditelj slovenske katoličke misije u Berlinu. Dori je slovenski duhovnik u Berlinu že dobri 2 desetljeća. Nadam se da ste me razumjeli, znači on je skoro u Berlinu više od 2 desetljeća, a mogu reći i 3 desetljeća. Dori, hvala vam da ste se odazvali na ovaj poziv. Hrvatski radnici su sve traženi u Saveznoj Republici Njemačkoj, a netko se mora o njima i da brine. Izuzev ovih naših ovdje domaćih tvrtki koji su također dali svoj obol i primili mnoge Hrvate, tu je i jedan čovjek, gospodin Zoran Andročec, direktor INGRE, gospodarskog interesnog udruženja, koje okuplja više od 40 hrvatskih tvrtki u Saveznoj Republici Njemačkoj sa sjedištem u Düsseldorfu. Oni nude usluge za poduzeća koja rade sa izaslanim radnicima ovdje u Saveznoj Republici Njemačkoj. A evo večeras je došao i sa svojim kolegama i voditeljima određenih dijelova grupacije. Evo gospodina Vanjaka mogu po imenu, a evo gospodin Klikić. Gospodin Klikić je također tu. Hvala vam također da ste došli, Zorane, i želim vam puno uspjeha u vašem radu i pozdravite sve vaše tvrtke u ime i moje osobno i redakcije Berlinskog magazina. Hrvatski turizam je važna grana za Hrvate, skoro jedna od najvažnijih. A Njemci su naši najdraži i najvažniji gosti. A Hrvatsku turističku zajednicu u Saveznoj Republici Njemačkoj predstavlja direktor predstavništva
Romeo Dragićiju. Romeo, hvala ti i na tvome zalaganju i evo na tome višegodišnjem mandatu koji činiš u ime Hrvatske kao voditelj Hrvatske turističke zajednice sa sjedištem u Frankfurtu. Hrvate u Saveznoj Republici Njemačkoj pokušava pod jedan krov obuhvatiti naš predsjednik aktualni Hrvatskog svjetskog kongresa, gospodin Franjo Akmadža. Koliko to uspijeva, koliko ne, nekada je teško, nekada bude boljih godina, a ovo su godine epidemije, zasigurno svima je bilo teško, no Franjo, također hvala na tvome dolasku i hvala na svemu što činiš za Hrvate u Saveznoj Republici Njemačkoj i Hrvatski svjetski kongres kao krovna udruga Hrvata, što i samo ime govori i uvijek se Njemci rado odazivaju na vaše pozive i akceptiraju vas kao našega glasnog govornika Hrvata u Saveznoj Republici Njemačkoj. Hvala vam lijepa. Jedna gospođa predstavlja već veleposlanik naš Republike Hrvatske je gospođa Marija Kolak, koja je odnedavno postala i članica Papinskog vijeća za ekonomiju. Marija je bila dugo godina član Hrvatske katoličke misije, tu smo se i upoznali, tu smo se upoznali sa njezinim roditeljima i sa suprugom. Marija je radila veliki posao ovdje za Hrvate u Berlinu, ponekada i sa druge strane, kada ljudi i ne vide to, ali Mariji je kucalo jedno veliko hrvatsko srce sve ove godine i Marija je danas također, moram naglasiti, na čelu jedne velike grupacije njemačkih kooperativnih banaka, koja djeluje kao krovna organizacija za njemački bankarski sektor. A evo koliko sam pročitao, Marija, jučer ste dobili novi petogodišnji mandat prije vremena na 5 godina i od srca vam čestitam i hvala vam da ste večeras ovdje. To je udruga koja broji 841 članicu. Možete misliti kako imamo vrijednu našu gospođu Mariju Kolak, koja je na čelu ove velike grupacije. Pozdravljam i predsjednike i dopredsjednike hrvatskih udruga u Berlinu, Stjepana Škorića iz Mažuranića, počasnog predsjednika gospodina Lozančića sa suprugom, predsjednicu Hrvatske zajednice Karmen Mejić, koji su također nedavno obilježili veliki jubilej, 35 godina, sad već 37. Aktualno 37 godina, znači to je jedna od najvećih hrvatskih udruga u Saveznoj Republici Njemačkoj, a i u Europi. Pozdravljam Krešu Urbana, predsjednika Ogranka HDZ-a Berlina, Stjepan Radić, Krešu hvala ti. Tu su i Josip Begić i Igor Čaktaš iz berlinske SD Kroacije. Evo moram reći da im se zahvaljujem na ovoj lijepoj razglednici. SD Kroacija je naša ponos i dika ovdje u Berlinu i ponosni smo evo na njih i kako ono lavovski rade taj posao već 10 godina od kada su na čelu uprave ovoga društva. Imamo i goste iz Magdeburga, evo ovdje je gospodin Bravo sa suprugom koji ima 2 restorana u Magdeburgu. Kaže, ko navrati u Magdeburg, nek dođe, posjeti ga. I bit će neki popust, kaže gospodin Bravo. Pozdravljam sve naše poduzetnike koji su večeras ovdje. Obitelj Čuvić, oni su evo došli u velikom broju, tu je Tanja, Mato i Biserka, oni slave ove godine 40 godina postojanja tvrtke. Hvala vam na vašem dolasku i hvala vam na vašem radu i na vašoj promociji također hrvatskog imena u Berlinu. Pozdravljam sve predstavnike hrvatskih i njemačkih tvrtki kao i naše drage ugostitelje s kojima Berlinski magazin surađuje ova 2 desetljeća. Pozdravljam sve nazočne koji su se odazvali na ovaj poziv. A s nama su večeras i 2 sponzora iz Hrvatske. Imamo ovdje gospodin Živko Dražin koji će nam prezentirati njegovu tvrtku Ribe Dražin iz Kaštel Štafil Kambelovca, koji je donio za ovu priliku i posebne produkte, pa vidjet ćete kasnije, a možete i naručiti za vas privatno i za vaše udruge ili tvrtke.
kao i gospodin Ivan Došlović iz Novske, koji nam je poslao ove lijepe lavante sa logom Berlinskog magazina, također ekološki proizvodjene lavande u Hrvatskoj. Hvala svim sponzorima i dragim ljudima dobre volje koji su doprinijeli ovom jubileju 20 godina Berlinskog magazina. Hvala na mojoj supruzi Renati, koja je moja najveća podrška. Hvala na veleposlaniku Republike Hrvatske u Saveznoj Republici Njemačkoj i našem osmom veleposlaniku u povijesti, gospodinu Gordanu Bakoti. Imali smo do sada ovdje iz Berlina dva ministra vanjskih poslova Republike Hrvatske koji su stolovali u ovoj kući, doktora Kovača i današnjeg doktora Grlića Radmana, nekadašnje veleposlanike u Republici Hrvatskoj, Republike Hrvatske ovdje u Berlinu. Veleposlanik Bakota je već 2 godine veleposlanik u Berlinu, te kako mi to novinari vidimo, uspješno i odlično zastupa Hrvatsku državu u Saveznoj Republici Njemačkoj. Možda i on bude ministar u nekoj budućoj hrvatskoj vladi. Hvala svim djelatnicima veleposlanstva Republike Hrvatske u Saveznoj Republici Njemačkoj ovdje u Berlinu. Doista radi se o divnim ljudima, jednom malom timu koji je evo na čelu sa veleposlanikom, uvijek su ovdje za nas Hrvate, za naše usluge koji nam daju uvijek informacije iz prve ruke i taj jedan mali tim ljudi odoljeva svim našim velikim potvrdama i potrebama, pogotovo u ovo vrijeme epidemije koronavirusa i hvala im od srca, a pogotovo večeras koji su ovdje, evo još sa nama gospođa Jukić, gospođa Gordana, Željko, Zvonimir i drugi djelatnici koji su ovdje. Hvala veleposlanstvu Republike Hrvatske, kao i svim generalnim konzulatima u Njemačkoj s kojima smo imali u ovo vrijeme dosta dobre odnose i odličnu suradnju. Hvala svima na odazivu za mene značajan događaj. Početak prije 20 godina nije to tako davno bilo, ali evo, kada dublje razmislimo, ostavio sam s Berlinskim magazinom jednu veliku iseljeničku priču i dio naše povijesti. Kaže stara izreka kako pismo ostaje, a riječi lete. U smislu ono što je zapisano ostaje trajno, a ono što je izrečeno nema sigurnu povijest. Puno se toga promijenilo u ova dva desetljeća kako u ovoj nama drugoj državi i dragoj Njemačkoj gdje danas živimo, tako i u našim dvijema domovinama gdje Hrvati žive i odakle dolaze naši korijeni. Ali mi moramo ostati ono što je naš predznak, Hrvati. Pa onda s našim imenom i prezimenom možemo se svi razlikovati, ali trebamo biti ponosni promotori naše dvije domovine, Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Nijedne se ne trebamo stidjeti. Berlinski magazin s ponosom naglašava najstariji mjesečnik za Hrvate u Saveznoj Republici Njemačkoj. Za mnoge medije vremena su sve teža i teža, ali Berlinski magazin je ostao s nama i za vas upravo zahvaljujući velikom broju vas večeras nazočnih, koji ste bili i ostali potpora za sve ove godine i ova dva desetljeća izlaženja tiskanog izdanja kao i online portala Berlinskog magazina. Hvala vam svima od srca. Hvala Hrvatskoj katoličkoj misiji, na čijem ste čelu na zvonku aktualno vi, čiji su vjernici, kako mi se čini, i najbrojniji čitatelji Berlinskog magazina. Hvala svim dosadašnjim župnicima i današnjem aktualnom župniku, fra Zvonku i fra Dejanu svećeniku Međugorcu. Hvala vam. Hvala svim hrvatskim društvima koje sam nabrojao. Uvijek je bilo lijepo predstaviti i zabilježiti vaš rad, vaša događanja i vaš trud pod okriljem prezentacije nas Hrvata i hrvatskog imena u njemačkoj metropoli Berlinu. Hvala na čestitkama također ministrici turizma, gospođi Nikolini Brnjac, koja mi je osobno poslala dopis
Hvala joj također, evo, mogu s ponosom reći da sam 20 godina i malo više u kontinuitetu pratio taj hrvatski turizam ovdje u Njemačkoj i Berlinu i svaka im čast što rade i kako predstavljaju Republiku Hrvatsku, a danas je taj izvršni čovjek, kao što sam rekao, naš Dragicio ovdje večeras, koji je sa uredom u Frankfurtu i koji se trudi da to nastavlja i radi u kontinuitetu. Hvala na čestitkama državnom tajniku Zvonku Milasu, koji je na čelu Središnjeg državnog ureda za Hrvate iznad Republike Hrvatske, te na potpori i podršci Berlinskom magazinu. On također nije mogao doći večeras, sve vas je lijepo pozdravio i to je jedan čovjek također koji s velikom srcem i s velikom dušom stoji na strani Hrvata, bili oni u Saveznoj Republici Njemačkoj, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, Australiji, bilo gdje u svijetu. Naš državni tajnik Zvonko Milas je pravi čovjek na pravom mjestu i od srca mu se zahvaljujemo na svemu što radi za nas. Zbog korona pandemije s malim zakašnjenjem, evo, kao što je veleposlanik i gospodin Milanović rekao, imamo priliku svi skupa obilježiti danas ovaj jubilej pred kraj 2021. godine. Godinu dana, znači imamo plus. Ja bih rekao, dođu tako ponekad i malo teža vremena i pita se čovjek kako dalje. I onda dođu ili dođe ovakav susret i ovakav događaj. Ovo me stvarno zagrije oko srca. Čovjek osjeti da sve to čini iz ljubavi i da to ima neki dublji smisao i da ostavlja trag u životu. Čovjek dobije još više snage i povjerenja, evo i vas kada večeras vidim po ovako velikom broju. Dragi uzvanici, na kraju ću citirati jedan ulomak od moga jednog prijatelja, pjesnika, kad pročitam reću vam u kome se radi. Kaže, ne traži u jednoj tamnoj noći odgovor sa svijećom u ruci na pitanje šta imaš, svjetlost ili ti tamu. Svaki će odgovor biti izgubljena istina. To su riječi našega Jure Brekala, koji je napisao 13 knjiga ovdje u Berlinu, a evo večeras nije mogao biti sa nama i također vas je sve od srca pozdravio. Dragi uzvanici, ja vas također sada od srca sve skupa pozdravljam i želim vam puno uspjeha u vašem radu. Hvala vam da ste se odazvali u ovako velikom broju. Sada, Renata, molim te da još jednom da uručimo cvijeće za gospođu Evelin Novak, ako je još ovdje. Tu je, tu je. I za našu tebesi Budimir, koja nam je otpjevala ove lijepe hrvatske pjesme na glasovjeru. Terezija, molim i vas da dođete naprijed. Između putovanja u Pariz i gdje sljedeće jedan putovanje? 21.20. Kako sad danas, večeras nastup. Dragi gosti, hvala vam još jednom na dolasku. Bifen je otvoren, sve vas od srca pozdravlja. Živi, zdravi i veseli bili i neka vas čuva, dragi Bog.
poštovanje.